reči pohvala, pohvala knjizi, meni ostalo kao ja vjerujem da da zaslužuje, ali eto, ne bunim se. To da sam Hercegovac, to ja mislim najbolja kvalifikacija. Već na mene zove Pošak, mi Pošalaci kažemo da smo spošeni, bez poslušanja spošeni. A ja uvijek kažem da ona najhrapija kukavica. Pitao što sam išao ovamo, dao sam se traženje djetelne sveti lista. I našao sam tri, za tri gracije ove matice. Za Vesnu, za Vladu i za svoj dragu rođakinju koja malo ti će se ranije Snješku. Tako da sam, eto, donio i tri kukavice. Marjoško, ima nas još. Pa znam, ali nisam više tražio. Kako bi bilo dobro da sanje za željeti. Neopično mi je drago da se ovdje susretnemo u pogledu ove knjige o kojoj bi se moglo puno toga reći. Ali ja neću govoriti o tom kako se premala. Ja bih prije svega zahvalio onim nevidljivim silama, dragom Bogu, glavno djeci, mani koji su na tom kućem zdravlje, dobro da radimo. I onda još nevidljive sile, nažalost, nije mogao doći ovdje jer je mislio dotrčati u pauzi, John Crunch, predsjednik Akademije, Hrvatske Akademije Amerike. Doktor Goss zna vrlo dobro o Akademiji jer on je jedan od, ja mislim, suradnika u prvim ranim radovima o hrvatskoj arhitekturi srednjovjekovnoj i još su njegovi eseji uvijek zapravo prilična literatura studentima kad se predaje srednjovjekovne Hrvatske. Dakle, također da vidim ovdje jednog drugog prijatelja s kojim surađujem, već to sam dugo, to je doktor Mario Grčević. Ovo što je vrlo zanimljivo, doktor Pavešković je nosio, time se bavi Mario već godinama. O tim pretenzijama Srbana, Hrvatsku književnost posebna Dubrovačka. On je o tom napisao dosta zanimljivih radova. Počešće sam da smo i radili neke radove zajedno. Svi također moj dragi kum Marius Opta, s kojim se poznajem od prvi dana u Torontu. Znate, ja sam izvan Hrvatske već 50 godina. Nakon 10 godina u Švicarsku da sam došao u Kanadu i sam našao ljude koje sam ostavio u Hercegovini. Pa smo se vidjeli nekad davno u gimnaziji na Širokom Brijegu, a kasnije opet u Torontu. Ovaj rad na knjizi The Glorian Fame prije svega mora reći da je bio velika radost. Radost i zadovoljstvo raditi na hrvatskoj renesansi koja je stvarno zlatno doba hrvatske književnosti. Druga je velika radost bila raditi s jednim vrijednim čovjekom koji je slovačkog porijekla, ali koji je upio hrvatsku književnost u dubinu duše, to je doktor Vladimir Budin, koji je došao u Ameriku, dakle najprije Njemačku, pa onda s roditeljima u Kanadu, 17 godina. I onda je dio srednje škole završio u Italiji, tako da mu italijansko jezik je potpiše. I mi smo se našli u suradnji, jer moj je hrvatski poprilic kao i njegov engleski. On je rastao u tom jeziku, on se igra tim jezikom i onda smo odlučili raditi zajedno. I ja vjerujem uvijek u dobre prijevode, u dobru suradnju, u timskom radu. Reću vam samo neke male dvije sitnice koje su se dogodile radeći na njima knjigama. Kad se radio na Krijatom pjevu, to je na prevođenju pjesama o Slavuju, jedan od recenzenata, doktor Vinko Brešić, kada nije ovdje, nažalost, nije mogao doći, skrenuo mi pažnju da sam izostavio Slavujev, kupanje Slavuja od Kamenića, jedno od najljepših starijih hrvatskih pjesama. Ja sam pitao doktor Brešić, koji je profesor suvremene hrvatske književnosti. On meni nađe nešto iz starije hrvatske književnosti, koja bi trebala biti moja prva struka, nešto sam promašio. Onda sam vidio stvarno da mi u Hrvatskoj imamo renesansni ljudi koji nisu samo renesansni u pogledu dubine i biti poznani nego i širine. Druga stvar koja mi se gleda kad smo radili na knjizi, doktor Bratislav Lučin iz Splita.
Kažem, pa ne možete imati antologiju bez Lusćeve bilo ka imaš moć. Jedna je kada najljepši ljubavni pjesama. Nama je to bilo i doktor Gubrin me promakli. I onda vidite što je zanimljivo. Jedan čovjek koji nije uopće slavist, doktor Lučin je romanist i klasni filolog. Ona nađe nešto bez čega bi antologija stvarno bila nepotrebna. To je jedna najljepša ljubavna pjesama Hanibala Lecter. To je znak kad mi kritiziramo mnogo toga u Hrvatskoj, da zaboravljamo da Hrvatska ima stvarno izvanredno dobre humaniste, dobre znanstvenike, i ako prođete kroz ovu literaturu, vidite koliko ste ljudi se bavili, koliko ste ljudi pisali. Međutim, što je naš mali nedostatak? Mi nismo, što je dr. Pavlešović govorio, to je stvarno istina, da smo mi možda najslabiji u predstavljanju svojega identiteta. Kao što je dr. Boras Kolko pokazao da našim mladima, svatko je ideal, ali ne Hrvati. Već svako imate sportaše, to najče Bekara, najče sada ovog njeloga, a i rijetko će tko navesti recimo jednog Ljubičića, jednog Čovića i tako. Što su za naše prilike zapravo veliki sportaši. Nedavno sam smislio da Međugorje, jedno malo selo, ima više tenisača, bolji tenisača nego New York i Vinjim skupa. Vjerovali ili ne? I onda se sjetio i toga da je zapravo prvi Hrvat pisao Petar Krupić, a sve bio Vegelije. Prvi su Hrvati prevodili stvarno Petar Krupić. Prema tomu, mi nismo kasnili za Evropom, ali mi danas kasnimo, nažalost, za njim. Reću vam opet jedan primjer koji se meni dogodio. Kad sam predavao Gundulića, znao sam da postoji prijevod Osmana. I zaista postoji vrstan prijevod koji prijedio da na engleski slavist Edward Boy s jednim izvrsnim uvodom. Međutim, ja do tog prijevoda u Zagrebu, ni u Hrvatskoj, niti nigdje u svijetu nisam mogao doći. Vjerovali mi je jedini primjer koji se našao u akademiji danas u izvrsti. I tamo sam napravio fotokopije i služio se tih fotokopijama na Waterloo. I kad jedan Poljak, moj kolega, profesor polonistike, to vidio, kad sam mu dao jednu kopiju toga da pročita, je zapravo spominje Poljake, pa čak njegovo ime Šarić, pa spominje i njegovo ime, on je bio ushićen i kaže meni, kad smo mi u poljskoj književnosti, i sa 16. stoljeća, 17. stoljeća imali ovako jedno djelo, pa svako tri godine bi smo imali drugo izdanje. Vi meni sad pokažete koja hrvatska knjižnica, osim akademije, ima uopće prijevod Osmana na engleskom, a da ne govorimo u svijetu. Uzeli ste traspe. Zašto nas se to događa? Jer smo uvjereni da će netko drugi obavljati naš posao onako kako to nama odgovara. Dragi prijatelji, to se neće nikada dogoditi. Mi moramo zasukati rukave i raditi, kao što je recimo nazva gospođa dr. Željka Lovrečić, sa španjolskom literaturom, s hrvatskom literaturom na španjolskom, i zasukati rukave i ići naprijed. Vjerovali ne, najbolji projekti koji su napravili vani, su napravili pojedinci, nažalost. Pojedinci koji su okupljali oko Hrvatske akademije Amerike, oko Hrvatske revije, oko British Croatian Review s gospodinom Pivčevićem, i tu se napravili zapravo one stvari koje su, naravno, u Hrvatskoj trebali raditi instituti i akademije, i to se, ja ne sada kritiziram, ali ja mislim da bismo morali bili busuniti s tim zajedničkim snagama nastaviti surađivati, jer ova knjiga isto je nastala kao plod suradnje s hrvatskim znanstvenicima. Ja se sjećam da mi je Sanja bila pri ruci, mi je godine što trebalo, uvijek akademik Mirko Tomasović mi je pisao, rekao je trebate ovako, trebate ovo, trebate ono, eto mu sam izvanredno zahvalan. Bratislav Lučin je bio gotovo najljepodavan, kada morate uvrstiti ovu pjesmu. I hvala mu velika.
Nažalost, moj suradnik i supisac ove, sastavljač ove knjige, dr. Vladimir Bubnin, nije mogao doći. Danas, mi smo se negdje u Zlatu vjerojatno razmijenili, jer on se vraća iz Hrvatske, ja sam išao u Hrvatsku. On je doktorirao slavistiku na sveučilištu u Waterloo. Izvanredno dobar je poznavatelj, naravno, engleskog, kome je materinski, slovačkog i hrvatskog. Piše o slovačkim časopisima češće i naravno italijanskog jezika. Ali je on nije uopće podijeljena osoba. On jednako voli i slovačku i hrvatsku i češće dođe u Slovačku, češće u Hrvatskoj. Posebno se bavi jednim slovačkim pisem koji je također zavolio Hrvatsku, živio u Hrvatskoj, to je Martin Kukučin, koji je živio u Selcima na Braču i on je napisao nekoliko eseja o njemu i bavi se njime. Također je preveo nekoliko vrijednih stvari s Hrvatskog, posebno je načina njegov prijevod Magdićeve Suzane i preveo je jedan izbor bosansko-hercegovačke hrvatske poezije, takozvani Dreams Dreamt Long Ago, davno sanjani snovi. Ja sam bio zaista uvijek potešen nekako suradnjeno s njim, jer smo se uvijek nadopunjavali, jer smo se uvijek znali jedan drugom reći što bi bilo bolje i gospodin Sopta ga poznaje, pa zna da je s tim čovjekom se ne moguće posvećati. To je ta pozitivna osoba i ta pozitivna energija s kojom je zaista užitak raditi. Ja vas svima zahvaljujem na strpljivosti i nadam se da smo ovim malim doprinosom učinili jedan mali korak dalje i da ćemo naravno, ako nas postoji zdravlje i veselje i radost u radu, nastojati i dalje još neke projekte ostvariti. Hvala vam lijepa. Zahvaljujem filologu, eruditu i poliglotu doktoru Hercegovcu, doktoru Vinku Grubišiću. A sada molim da osobina Grubišić-Lovrenčić, znači anglofoni i hispanistički svijet, ne samo zbog toga, nego i zbog činjenice koju je dr. Grubišić rekao da su hrvatske knjige prevedene na engleski nedostupne u bibliotekama koje će koristiti studentima diljem svijeta i ovdje u Hrvatskoj. Molim voditeljicu zbirke inozemne pratike, hispanisticu, doktoricu Željku Lovrenčić, da pristupi ovdje kako bismo se i fotografirali, a knjigu i antologiju Dikete hvaljenja, Glory and Fame, Vinka Grubišića i Vinka Bobrina, uručit će dr. Vinko Grubišić.